Sudjelujte u spašavanju života. Obnovite policu obveznog automobilskog osiguranja putem e-ZABE do 31. prosinca. A Allianz će od svake ugovorene police donirati 33 kune Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja. Hrvatska gorska služba spašavanja je dobrovoljna neprofitna organizacija specijalizirana za spašavanje u planinama, stijenama, speleološkim objektima i drugim nepristupačnim mjestima. Brine o sigurnosti građana i gostiju još od 1950. godine i to 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Članovi Gorske službe spašavanja za svoj plemeniti rad ne dobivaju nikakvu novčanu naknadu. Najjednostavnije je obnoviti policu automobilskog osiguranja e-ZABom u nekoliko klikova. Potvrdu o osiguranju dobivate odmah. Otisnuta potvrda je pravovaljana za registraciju vozila na svim stanicama za tehnički pregled. Osiguranje možete platiti na 10 rata trajnim nalogom. Prenosite pravo na bonus i kada ste bili osigurani kod drugog osiguravatelja. Također za obnovu police putem e-ZABe vozilo ne mora glasiti na vas. Uz Allianzovu automobilsku policu možete ugovoriti nešto što doista može dobro doći. Osiguranje za slučaj ako osiguranik ili njegov supružnik dobiju otkaz. U tom slučaju Allianz će osiguraniku nadoknaditi iznos premije obveznog osiguranja. Uz osnovni paket možete ugovoriti dopunsko osiguranje od posljedica nesretnog slučaja vozača i putnika za vrijeme vožnje. Dogodi li se nezgoda ako ste osigurani u Allianzu, naknada štete bit će vam isplaćena u samo 5 dana od cjelovite prijave.